Es la radio. Filozofský den seminár. U današnjem filozofskom nadseminaru čitamo predavanje Teodora Adorna Aktualnost filozofije. Tumačenje bezintencijskog, tako da se analitički izolirani elementi povezuju, a zbilja pomoću takva tumačenja rasvjetljava, predstavlja program svake prave materialističke spoznaje. To je program kojemu materialistički postupak tim jače udovoljava što se više distancira od bilo kakva smisla svojih predmeta i što se manje odnosi na neki implicitni, primjerice, religiozni smisao. Jer odavna se već tumačenje odvojilo od bilo kakva propitivanja smisla ili, što je isto, simboli filozofije su propali. Ako se filozofija mora naučiti odreći pitanja o totalitetu, tada to prije svega znači da mora naučiti operirati bez simboličke funkcije, u čijem je obliku, barem u idealizmu, do sada ono posebno čini se reprezentiralo ono opće. Dakle, odustati od velikih problema čija je veličina prije toga nastojala zajamčiti totalitet, dok se danas tumačenje rastače u širokom prostoru između očica velikih problema. Ako je tumačenje doista uspješno tek na temelju sastavljanja najmanjeg, tada ono ili više ne sudjeluje u velikim problemima u tradicionalnom smislu, ili pak sudjeluje tako da ono u konkretnom rezultatu odražava totalno pitanje koje je taj rezultat prije, čini se, simbolički reprezentirao. Sukladno tome, konstruiranje malih i bezintencijskih elemenata ubraja se među utemeljujuće pretpostavke filozofskog tumačenja. Zaokret u smjeru otpadaka pojavnog svijeta koji je Freud proklamirao važi i izvan granica područja psihologije, kao što i zaokret uz napredovane socijalne filozofije u smjeru ekonomije ne proizlazi samo iz empirijske premoći ekonomije, već podjednako tako iz imanentnog zahtjeva samog filozofskog tumačenja. Kada bi filozofija danas pitala o apsolutnom odnosu između stvari po sebi i pojave ili, aktualnije formulirano, o smislu bitka uopće, ona bi ili ostala kod formalne neobveznosti ili bi se rascijepila na mnoštvo mnogih i proizvoljnih svjetonazorskih stanovišta. No, pretpostavimo, tek kao misaoni eksperiment za čiju se provedbu ne zalažem, pretpostavimo da je elemente društvene analize moguće tako grupirati da njihova sprega tvori takvu figuru u kojoj je svaki pojedinačni moment očuvan. Figuru, dakle, koja organski ne postoji, već se tek mora uspostaviti. Robni oblik. Time, doduše, problem stvari po sebi nikako ne bi bio riješen, čak ni time da se, primjerice, ukaže na društvene uvjete u kojima problem stvari po sebi nastaje, kako je Lukač promišljao rješenje, jer istinosni sadržaj nekog problema načelno se razlikuje od povijesnih i psiholoških uvjeta iz kojih proizlazi. No moguće bi bilo da problem stvari po sebi dostatnom konstrukcijom robnog oblika u potpunosti nestane, da povijesna figura robe i razmjenske vrijednosti poput nekog izvora svjetlosti razotkrije obličje zbilje oko čijeg se pozadinskog smisla istraživanje problema stvari po sebi uzaludno mučilo, jer ta zbilja ne posjeduje neki pozadinski smisao koji bi se dao odvojiti od njena jedinstvenog i prvotnog povijesnog pojavljivanja. Ovdje ne želim postaviti materijalne tvrdnje, već samo naznačiti smjer u kojemu sagledavam zadaće filozofskog tumačenja. Kada bi se, međutim, te zadaće ispravno formuliralo, tada bi se barem nešto postiglo u pogledu načelnih filozofskih pitanja, čije izričito postavljanje želim izbjeći. Naime, to da funkciju koju tradicionalno filozofsko pitanje očekuje od nadpovijesnih, simbolički protumačenih ideja, ostvaruju one ideje koje su nesimboličke i konstruirane unutar povijesti.
Time bi se, međutim, načelno uspostavio i drukčiji odnos između ontologije i povijesti, a da u tu svrhu nije potrebno posegnuti za trikom ontologiziranja povijesti kao totaliteta u obliku puke povijesnosti, pri čemu bi se izgubio bilo kakav oblik napetosti između tumačenja i predmeta, a preostao tek maskirani historizam. Umjesto toga, po meni povijest više ne bi bila mjesto odakle se ideje uzdižu, ističu kao samostalne da bi potom i nestale, već bi povijesne slike same postale nalik idejama čija povezanost bez ikakve intencije sačinjava istinu, umjesto da se istina u povijesti pojavljuje kao intencija. No prekidam ovdje misao, jer opći iskazi nisu nigdje drugdje upitniji negoli za filozofiju koja bi iz sebe htjela isključiti apstraktne i opće iskaze koji su joj potrebni tek u nuždi prijelaza. Umjesto toga radije ću ukazati na drugu bitnu povezanost tumačeće filozofije i materijalizma. Prije sam ustvrdio, odgovor na zagonetku ne tvori smisao zagonetke, tako da bi oboje istovremeno mogli postojati, da bi odgovor bio sadržan u zagonetci, da bi zagonetka tek predstavljala pojavu odgovora i u sebi ga sadržavala kao intenciju. Štoviše, odgovor tvori strogu antitezu zagonetke. Potrebno ga je konstruirati iz elemenata zagonetke, pri čemu on razara zagonetku koja više nije smislena, već čim joj se da uvjerljiv odgovor, postaje besmislena. Materijalizam, pokret koji se ovdje samo zamišlja, ostvaruje se zaozbiljno. Ozbiljno ovdje znači to da odluka ne ostaje u zatvorenom prostoru spoznaje, već je donosi praksa. Tumačenje zatečene zbilje i njeno dokidanje odnose se jedno na drugo. Doduše, zbilja se u pojmu ne dokida, ali iz konstrukcije figure zbiljskog uvijek promptno proizlazi zahtjev za njenom realnom promjenom. Prasliku rješenja kojima materialistička praksa jedino raspolaže isporučuje gesta igre zagonetke koja sve mijenja, a ne puko rješenje kao takvo. Materijalizam je tom odnosu nadijenuo filozofski ovjereno ime dijalektike. Filozofsko je tumačenje, čini mi se, jedino dijalektički moguće, kada Marx filozofima predbacuje da su svijet samo različito interpretirali, a da ga trebaju promijeniti, tada to načelo ne legitimira samo politička praksa, već i filozofska teorija. Pravost filozofskog tumačenja potvrđuje se tek u poništenju pitanja koje čisto mišljenje samo po sebi ne može ostvariti. Upravo stoga ono priziva i praksu. Suvišnim se čini posebno isticanje poimanja pragmatizma u kojemu bi se teorija i praksa ispreplitali u onom dijalektičkom. Koliko god sam svjesna nemogućnosti provedbe programa koji sam vam dao, nemogućnosti koja ne potječe samo od skučenosti trenutka, već općenito postoji jer se taj program, upravo kao program u svojoj potpunosti i općenitosti, ne može izvesti, u istoj toj mjeri osjećam se obvezan dati nekoliko naznaka. Poneprije to da ideja filozofskog tumačenja ne nastupa pred likvidacijom filozofije koja mi se čini signalizirana slomom krajnjih prava filozofije na totalitet. Naime, strogo isključivanje svih u tradicionalnom smislu ontoloških pitanja, izbjegavanje invarijantnih općih pojmova, tako primjerice i onog čovjeka, isključivanje bilo kakve predodžbe o samodostatnom totalitetu duha, pa čak i u sebi zatvorene povijesti duha, nadalje koncentracija filozofskih pitanja na konkretne komplekse unutar povijesti od kojih se ta pitanja ne bi trebala odvajati, svi ti, dakle postulati, počinju prilično sličiti razrješenju onoga što se do sada nazivalo filozofijom. Budući da te zahtjeve suvremeno filozofsko mišljenje, a pogotovo ono službeno, drži podalje od sebe ili u najboljem slučaju neke od njih u ublaženom obliku nastoji asimilirati, jednom od prvih i najaktualnijih zadaća čini se radikalna kritika dominirajućeg filozofskog mišljenja. Nipošto se ne bojim prijekora besplodnog negativiteta izraza koji je Gottfried Keller jednom okarakterizirao kao paprenjački izraz. Ako se filozofsko tumačenje doista može razviti tek kao dijalektičko, tada je prva točka njegovog dijalektičkog napada filozofija koja kultivira upravo one probleme čije se uklanjanje čini nužnijima od dodavanja novog odgovora tolikim brojnim starima. Samo načelno nedijalektička filozofija koja je usmjerena na bespovijesnu istinu mogla bi si utvarati da se stari problemi mogu ukloniti tako da ih se zaboravi i osvježeno započne ispočetka. Da, obmana početka upravo je ono što je u Heideggerovoj filozofiji potrebno poneprije podvrći kritici.
Zbiska se promjena filozofske svijesti može nametnuti tek u najstrožoj dijalektičkoj komunikaciji s najnovijim pokušajima filozofije i filozofske terminologije oko pronalaženja rješenja. Ta će komunikacija svoj pojedinačno znanstveni materijal morati uglavnom preuzeti od sociologije koja kristalizira male, bezintencijske, a ipak s filozofskim materijalom povezane elemente kakvi su tumačećem grupiranju neophodni. Jedan od najučinkovitijih suvremenih filozofa na pitanje o odnosu između filozofije i sociologije odgovorio je: dok filozof poput arhitekta i graditelja konstruira kuću i gradi je, dotle je sociolog penjač po fasadi koji se izvana penje po zidovima i vadi ono što mu je moguće doseći. Sklon sam prihvatiti tu usporedbu i protumačiti je u prilog služenja sociologije filozofiji, jer ta kuća, ta velika kuća, već je i u temeljima odavna postala ruševna, tako da cijela prijeti ne samo da će zatući one koji se nalaze u njoj, već da će i nestati sve one stvari koje su u njoj bile očuvane, a od kojih su neke i neizostavne. Kada te stvari, pojedinačne, često već upola zaboravljene, penjač po fasadi krade, on čini dobro djelo dotle dok ih samo spašava, ali teško da će ih dugo zadržati jer za njega nemaju znatnu vrijednost. No prihvaćanju sociologije od strane filozofskog tumačenja moraju se postaviti i određena ograničenja. Tumačeći je filozofiji stalo do konstrukcije ključeva kojima je moguće otvoriti vrata zbilje. No mjera kategorije ključeva problem je svoje vrste. Stari je idealizam odabirao odveć velike ključeve, zbog toga uopće nisu ni stali u ključanicu. Čisti filozofski sociologizam odabire odveć male, ključ doduše prodire unutra, ali se vrata ne otvaraju. Velik dio sociologa u tolikoj mjeri pretjeruje s nominalizmom da im pojmovi postaju previše mali, a da bi druge pojmove uskladili s njima, doveli ih u konstelaciju. Na kraju ostaje nepregledni, nekonsekventni sklop pukih tu i tamo odredbi koje se izruguju svakoj spoznanoj organizaciji i koji nije u stanju isporučiti neko kritičko mjerilo. Tako je primjerice ukinut pojam klase koji je zamijenjen mnogobrojnim deskripcijama pojedinih grupa, a da ih se više ne može poredati u nadređene cjeline, koliko god se one ipak kao takve pojavljivale u iskustvu. Ili se pak jednom od najvažnijih pojmova, onom ideologije, oduzela sva oštrina utoliko što je formalno definiran kao pridruživanje određenih sadržaja svijesti određenim grupama, a da se pritom više ne dopušta pojavljivanje pitanja o istinitosti ili neistinitosti samih tih sadržaja. Takva vrsta sociologije pridružuje se jednoj vrsti općeg relativizma, čiju općenitost filozofsko tumačenje mora kao i bilo koju drugu prihvatiti, a čije je dostatno sredstvo korekcije dijalektička metoda. U slučaju filozofskog baratanja pojmovnim materijalom ne govorim nimalo slučajno o grupiranju i o eksperimentalnom nizanju, o konstelaciji i konstrukciji, jer povijesne slike koje doduše ne sačinjavaju smisao opstanka, ali rješavaju i razriješuju njena pitanja, te slike nisu puke samodanosti. One u povijesti ne leže organski pripravne. Za njihovo uočavanje nije potreban zor i intuicija. One nisu magična povijesna božanstva koja se jednostavno moraju prihvatiti i obožavati. Štoviše, njih čovjek mora uspostaviti, a legitimiraju se isključivo tek tako da se oko njih uvjerljivom evidencijom oblikuje zbilja. One se ovdje presudno odvajaju od arhaičnih, mitskih praslika kakve nalazimo u psihoanalizi, a koje Klages nastoji očuvati kao kategorije naše spoznaje. Pa da im te povijesne slike 100 puta isliče, one se izdvajaju ondje gdje one druge utiru svoju sudbonosnu putanju u glave ljudi. Njima se može rukovati i zahvatiti ih. Instrumenti su ljudskoga uma još i ondje gdje se čini da nalik magnetnim centrima objektivno na sebe usmjeravaju objektivni bitak. One predstavljaju modele s kojima se racio kušajući, isprobavajući, približava zbilji koja se uskraćuje zakonu, a da je isti taj racio u stanju uvijek iznova oponašati shemu modela ukoliko je ona pravilno oblikovana. Opravdanim se čini dojam da ovdje poduzimam pokušaj nadovezivanja na onu staru koncepciju filozofije koju je Bacon formulirao, a oko koje se i Leibniz cijeli život upinjao. Na koncepciju koju je idealizam ismijavao kao hir,
Naime, na onu Ars Inveniendi. Svako drugo shvaćanje modela bilo bi gnostičko i neodgovorno. Organon te Ars Inveniendi je, međutim, fantazija. Egzaktna fantazija, fantazija koja strogo ostaje u materijalu koji joj znanosti nude, a koja tek u najtanjim crtama njihova poretka preseže ponad njih. Svakako, riječ je o crtama koje izvorno mora isporučiti iz sebe sama. Ako s pravom postoji ideja filozofskog tumačenja čiji razvoj ovdje crtam, tada se ona može izreći kao zahtjev da se uvijek iznova o pitanjima zatečene zbilje pruži obavijest pomoću fantazije koja elemente pitanja pregrupira, a da njihov opseg ne nadilazi, pri čemu se njihova egzaktnost može provjeriti nestajanjem pitanja. Svjestan sam toga da mnogi od vas, a možda i većina, nisu suglasni s onime što ovdje iznosim. Mojem uvjerenju o aktualnim zadaćama filozofije ne proturječi samo scijentističko mišljenje, već u još većoj mjeri i fundamentalna ontologija. No mišljenje koje smjera odnošenju spram stvari, a ne izolirane usklađenosti u samoj sebi, ne uobičava svoju egzistenciju opravdati time što pobija prigovore koji se javljaju protiv nje i utoliko se brani kao nepovrgljiva, već to čini svojom plodnošću i to u smislu u kojemu je taj pojam koristio Goethe. Nadam se da mi dopuštate još nešto reći i o najaktualnijim prigovorima koje nisam sam konstruirao, već su ih izrekli predstavnici fundamentalne ontologije, a koji su bili moj prvi poticaj formuliranju teorije u skladu s kojom sam do tada postupao tek unutar prakse filozofske interpretacije. Središnjim se čini prigovor da i moje shvaćanje počiva na pojmu čovjeka, na konstrukciji egzistencije, samo što sam se iz slijepog straha pred moći povijesti navodno skanjivao da te invarijante jasno i dosljedno iznesem na vidjelo, pa sam ih ostavljao u mutnome. Umjesto toga sam povijesnoj faktičnosti ili njenom poretku podario moć koja u biti pripada invarijantama, ontološkim temeljima, pa shodno tome povijesno producirani bitak podvrgavam idolopoklonstvu, filozofiji oduzimam bilo kakvo konstantno mjerilo, rasplinjujem je u estetsku igru slikama, a prima filozofija pretvaram u filozofski eseizam. Spram tih prigovora ponovno se mogu samo tako ponašati da većinu onoga što se u njima sadržajno tvrdi prihvatim i da to zastupam kao filozofski legitimno. Počiva li moja teorija na određenom shvaćanju ljudi i egzistencije, o tome ne želim donijeti odluku, no osporavam nužnost rekuriranja na to shvaćanje. Idealistički je to zahtjev, naime, onaj o apsolutnom početku, kakav može ostvariti samo čisto mišljenje kod sebe samog. To je kartezijanski zahtjev koji vjeruje da mišljenje mora svesti na oblik svojih misaonih pretpostavki, svojih aksioma. No filozofija koja više ne postavlja autonomiju, koja više ne vjeruje u utemeljenost zbilje u umu, već neprestano pretpostavlja da kroz autonomno racionalno zakonodavstvo provaljuje bitak koji mu nije adekvatan i čiji se totalitet ne može racionalno konstruirati, takva filozofija put do racionalnih pretpostavki neće preći do kraja, već će zastati ondje gdje prodire nesvodiva zbilja. Ode li pak dalje u područje pretpostavki, tada će ih moći doseći tek formalno i uz cijenu gubitka mogućnosti dosezanja one zbilje u kojoj prebivaju njene prave zadaće. Prodor nesvodljivoga zbiva se, međutim, konkretno povijesno, zbog čega i povijest nalaže mišljenju da se zaustavi na putu do pretpostavki. Produktivnost mišljenja dijalektički se može potvrditi samo u sklopu povijesne konkretizacije. Oboje dolaze u komunikaciju koja se uspostavlja putem modela. U nastojanju da dosegnem oblik takve komunikacije, rado pristajem na prigovor eseizma. Svoje su filozofske spise engleski empiristi, kao i Leibniz, nazivali esejima jer im je snaga netom razotkrivene zbilje o koju je njihovo mišljenje udarilo, uvijek iznova nametala da skupe hrabrost poduzimanja pokušaja. Tek je postkantovsko stoljeće zajedno sa snagom zbilje izgubilo i odvažnost pokušaja. Upravo iz tog razloga esej kao oblik velike filozofije zadobio oblik male estetike, u čijem je sjaju, međutim, barem neki vid konkretnosti tumačenja pronašao svoje pribježište. Tumačenja kojim istinska filozofija unutar velikih dimenzija njenih problema već odavno nije raspolagala.
Ako s raspadom svekolike sigurnosti u velikoj filozofiji onamo prodre pokušaj, ako se pritom on nadoveže na ograničena, konturirana i nesimbolička značenja estetskog eseja, tada mi se to ne čini nečim što bi trebalo odbaciti, pogotovo ukoliko su predmeti ispravno odabrani, ukoliko su zbiljski. Jer duh zasigurno nije u stanju ni proizvesti ni pojmiti totalitet zbiljskog, ali je itekako uzmožan prodrijeti u malome i u malome razbiti mjeru tek puko bivstvujućeg. Predavanje Teodora Adorna Aktualnost filozofije čitale su Maja Ivaniš i Vlatka Perković. Urednik je Boško Pešić.